Postoji izreka koju ponavljaju iskusni vozači kada vide moderan kamion s LED svjetlima i aerodinamikom svemirskog broda kako prolazi. Jako je lijep, ali hoće li izdržati 30 godina kao što je izdržao moj? I to pitanje, jednostavno koliko i duboko, sadrži veliku razliku između dviju era. Ere u kojoj su kamioni dizajnirani da traju cijeli profesionalni život i sadašnje, gdje tehnologija napreduje tako brzo da vozila izgledaju zastarjela prije nego što ostare. Ovi kamioni predstavljaju to zlatno doba inženjerstva, kada nije bio važan najnoviji zaslon osjetljiv na dodir, već sposobnost da se pokrene svako jutro, padala kiša, snijeg ili pržila vrućina koja je topila asfalt. Idemo na to. Broj 12. Mercedes-Benz NG 1973 do 1988. Kada je Mercedes-Benz lansirao novu generaciju 1973. svijet europskog prijevoza više nije bio isti. Nije to bio samo novi kamion. Bila je to izjava o principima. Inženjeri iz Stuttgarta odlučili su da trajnost nije podložna pregovorima i izgradili su kabinu koja je izgledala kao bunker na kotačima. Čelici korišteni u šasiji bili su najviše čvrstoće, a motori, ti 6-cilindrični redni motori koji su zvučali kao dobro ugađeni orkestar, bili su konstruirani s tolerancijama koje su se činile švicarskim satnim mehanizmima. NG je bio kamion koji je otvorio europske autoceste, koji je prevozio poslijeratnu obnovu, koji je pokazao da njemačko inženjerstvo može biti i precizno i vječno. I danas, kada putujete sporednim cestama Španjolske, Portugala ili istočnih zemalja, možete naići na NG koji radi. Nije to kolekcionarsko vozilo, nije muzejski primjerak. To je kamion koji i dalje obavlja svoj posao 30, 40, 45 godina nakon što je napustio tvornicu. Vozači koji su ih vozili kažu da se nisu kvarili, jednostavno su se umorili. A kada su se umorili, popravak je vratio dušu u tijelo. NG ne razumije umirovljenje, razumije nastavak. Broj 11. Scania 143, 1987 do 1995. Ako postoji kamion koji je europskim prijevoznicima s kraja 80-ih i početka 90-ih natjerao snove, to je bila Scania 143. Legendarni V8 iz snova, kako su ga nazivali Šveđani, nije bio bilo kakav kamion. Bila je to izjava moći, stroj dizajniran za one koji su trebali ne samo stići, već stići s autoritetom. Njegov V8 motor od 14 litara i 500 konjskih snaga bio je, u to vrijeme, neukrotiva zvijer. Ali nije bila važna snaga, već kako je bio izgrađen. Šveđani su sa svojom opsjednutošću kvalitetom koristili materijale i procese koji su jamčili životni vijek mjeren u milijunima kilometara, a ne u stotinama tisuća. Dobro održavane Scania 143 pokazale su da mogu prijeći 1.000.000 kilometara bez potrebe za većim popravkom, a ima ih koji su stigli do 1.500.000 do 2 milijuna, uvijek s istim dubokim urlanjem koje je ledilo krv konkurenciji. I danas, vidjeti 143 na cesti je događaj. Njegova silueta, s karakterističnom rešetkom i ponosnim držanjem, ulijeva poštovanje. Moderni kamioni, sa svojom tehnologijom, miču se u stranu kada se pojavi 143. Znaju da su pred kraljem. Kraljem koji, iako ima godine, još uvijek ima snagu da ponizi svakog došljaka. Ono što Scaniu 143 čini legendarnom nije samo njezin V8 motor od 14 litara, već način na koji je bio izgrađen oko ideje da kamion mora biti investicija za cijeli život. Šveđani su koristili čelike visoke čvrstoće u šasiji i blokove motora s legurama koje su podnosile trošenje na način koji se činio neprirodnim. Mnogi europski vozači pričaju istu priču. Nakon 1.000.000 kilometara, motor je još uvijek imao originalnu kompresiju, bez čudnih ispušnih plinova, bez zabrinjavajućih zvukova. A najimpresivnije je da kada je neka komponenta trebala pažnju, jednostavnost dizajna omogućila je duboke popravke bez potrebe za rastavljanjem pola kabine.
143 je bio prvi kamion koji je pokazao da snaga i dugovječnost mogu ići ruku pod ruku. Zato, kada se moderna Scania susretne s restauriranom 143, vozač novog zna da gleda svog djeda. I kao i kod svih djedova, poštovanje je automatsko. Broj 10. Volvo F12, 1977 do 1993. Ako vas netko pita koji je kamion izgradio modernu Europu, odgovor je jasan, Volvo F12. Tijekom više od 15 godina, ovaj švedski div bio je kralježnica kontinentalnog prijevoza. Od norveških fjordova do njemačkih autocesta, prolazeći kroz španjolske planinske ceste, F12 je bio posvuda. Njegov motor od 12 litara bio je remek dijelo jednostavnosti i robusnosti. Nije tražio rekorde u snazi, tražio je jedno, pouzdanost. I postigao ju je s izobiljem. Prijevoznici koji su imali F12 znaju da su se mogli osloniti na njega za najteže rute, za najnepovoljnije klime, za najteže terete. A kada je došlo vrijeme za održavanje, svaki mehaničar s 2 prsta pameti mogao ga je popraviti bez potrebe za računalima ili dijagnostičkom opremom. F12 je djed koji i dalje pobjeđuje u utrkama. 30 godina kasnije, mnogi još uvijek rade, ne kao kolekcionarski primjerci, već kao svakodnevni radni alati. U istočnim zemljama, u Africi, u Južnoj Americi, F12 i dalje voze, pokazujući da starost nije bolest kada je konstrukcija odgovarajuća. I svaki put kada moderni kamion prođe pored njega, F12 se čini da se smiješi s tom četvrtastom rešetkom kao da govori ti radi svoje, ja sam još uvijek ovdje. Volvo F12 nije samo izgradio Europu, izgradio je reputaciju marke. Njegova tajna bila je u opsjednutosti detaljima koje nitko nije vidio. Nosači motora bili su predimenzionirani, kabelski snopovi imali su dodatnu zaštitu, a boja šasije bila je tako gusta da je godinama odoljevala soli i šljunku bez hrđanja. Prijevoznici koji su imali F12 znaju da su mogli mirno spavati jer ih kamion neće iznevjeriti na najtežem planinskom prijevoju. A kada je došlo vrijeme za prodaju, cijena se držala kao nijedna druga, jer su svi znali da F12 nije rabljeni kamion, već dokazani alat. I danas, na sporednim cestama Portugala ili na balkanskim rutama, moguće je vidjeti ove narančaste ili plave divove kako rade s istim dostojanstvom kao prvog dana. Njihova četvrtasta silueta i čelična rešetka kao da govore ne moram biti lijep, moram biti pouzdan. I doista jesu. Broj 9. Mack R serija, 1965 do 2005. 40 godina. Toliko je trajala proizvodnja R serije Mack. 40 godina bez radikalnih promjena, bez estetskih revolucija, bez planirane zastarjelosti. Samo provjerena formula iznova i iznova. Šasija od čelika visoke čvrstoće, 6-cilindrični dizelski motor pouzdanosti kamena i dugačka kabina, koja je postala ikona američkog prijevoza. R serija nije bila lijepa prema europskim standardima, ali je imala prisutnost koja je ulijevala poštovanje. Bio je to kamion onih koji su radili u rudnicima, u šumama, na međudržavnim cestama. Bio je to kamion onih koji si nisu mogli priuštiti kvarove. I nije se kvario. Postoje priče o R seriji koje su prešle više od 2 milijuna milja. 2 milijuna milja je 80 krugova oko svijeta. To su desetljeća neprekinutog rada. To su cijele generacije vozača koji su sjedili na istom sjedalu, okretali isti ključ i slušali isto urlanje. Primjerci R serije koji danas preživljavaju cijenjeni su kao relikvije, ali nisu u muzejima. Mnogi još uvijek rade, prevozeći drva u Kanadi, vukući strojeve u Australiji, premještajući zemlju u Južnoj Americi. Jer R serija ne razumije mirovine. Razumije samo rad. Broj 8. Fiat 682N2, 1952 do 1989. Italija je poznata po svojim sportskim automobilima, po svom dizajnu, po svojoj strasti. Ali izgradila je i jedan od najotpornijih kamiona u povijesti. I to vrlo jednostavnom formulom. Učiniti ga osnovnim, učiniti ga robusnim i ne mijenjati ništa desetljećima.
Fiat 682N2 nije bio lijep, nije bio brz, nije bio tehnološki. Njegov dizajn s klasičnim kromiranim brkovima na rešetki činio se gotovo prijateljskim. Ali ispod te jednostavne vanjštine skrivao se stroj sposoban izdržati zlostavljanja koja nijedan inženjer nije predvidio. U Africi i na Bliskom istoku, gdje su ceste samo sugestija, a tereti izazov, 682N2 su bili preopterećeni do 200% svog nominalnog kapaciteta. I šasija nije popuštala. Motor, spor u okretajima, ali s velikim okretnim momentom, mogao je raditi s gorivom sumnjive kvalitete, sa smjesama koje bi ubile svaki moderni motor za nekoliko sati. Proizvodnja se protezala više od 30 godina, razdoblje koje je u automobilskoj industriji gotovo vječnost. I tijekom svih tih godina, osnovni dizajn se jedva promijenio. Jer nije bilo potrebe, 682N2 je bio spartanski, neudoban, bučan. Ali bio je mehanički neuništiv. Alat napravljen da traje duže od generacije koja ga je kupila. I u mnogim dijelovima svijeta i danas to i dalje čini. Broj 7. Kenworth W900, 1961 do danas, ali klasici su iz 70-ih i 90-ih. Ako postoji kamion koji predstavlja američki san na kotačima, to je Kenworth W900. Njegova silueta s tom beskrajnom haubom koja se čini da nikad ne prestaje, prepoznata je diljem svijeta kao ikona američkog teškog prijevoza. Ali iza te legendarne estetike stoji stroj izgrađen s vrlo jednostavnom filozofijom. Učiniti ga jakim, učiniti ga izdržljivim, učiniti ga zauvijek. Dvojnov 900 se čak i danas izrađuje poluzanatski. Radnici Kenwortha posvećuju sate podešavanju, zavarivanju i sastavljanju svake jedinice s razinom detalja koja graniči s obsesijom. Motori koje ugrađuje Cummins ili Caterpillar u svojim zlatnim godinama, legende su same po sebi. Postoje priče o W900 koji su akumulirali više od 2 milijuna milja, koji su stotine puta prešli Sjedinjene Američke Države, koji su radili u rudnicima, u šumama, na međudržavnim cestama i koji i danas, nakon desetljeća, još uvijek voze. Primjerci iz 70-ih i 80-ih, pravi klasici, posebno su traženi. Ne samo zbog svoje povijesne vrijednosti, već zato što predstavljaju eru u kojoj kvaliteta nije bila podložna pregovorima, gdje je svaki vijak bio zategnut s uvjerenjem da će trajati. Vozači koji sjednu za volan klasičnog W900 znaju da voze komad povijesti, ali znaju i da se mogu osloniti na njega. Jer W900 nije bio dizajniran da impresionira u salonima, bio je dizajniran da impresionira na milijuntom kilometru. A kada se moderni kamion susretne s njim, jedino što može učiniti je pomaknuti se i diviti. Do sada smo vidjeli impresivne strojeve, klasične kamione koji već ponižavaju mnoge moderne. Ali oni koji dolaze su elita elite. Oni su testirani u ratovima, u pustinjama, u arktičkom krugu. Oni su oni kojih se iskusni vozači sjećaju sa suzama u očima, jer znaju da se takve stvari više ne rade. A broj 1 je toliko neuništiv da će vjerojatno i dalje voziti kada današnji električni kamioni budu otpad. Broj 6. Magirus Deutz 232, 70-ih do 80-ih godina. Njemačka je poznata po svojoj preciznosti, po svojoj obsesiji detaljima, po svom savršenom inženjerstvu. Ali u 70-im godinama Magirus Deutz je odlučio krenuti radikalno drugačijim putem od svojih konkurenata. Dok su se svi komplicirali s tekućinskim sustavima hlađenja, radijatorima, crijevima i vodenim pumpama koje su mogle otkazati, oni su rekli, što ako pojednostavimo? Tako je rođen Magirus Deutz 232, kamion s zračno hlađenim motorom. Bez vode, bez radijatora, bez antifriza, bez ičega što bi se moglo smrznuti zimi ili zakuhati ljeti. Motor, V6 ili V8 ovisno o verziji, bio je okružen zrakom i ničim više. To je značilo da je mogao raditi u Sahari s temperaturama od 50 stupnjeva bez rizika od pregrijavanja. A mogao je raditi i u Sibiru, na 50 ispod nule, a da se voda ne smrzne i razbije blok.
Zvuk Magirus Deutza bio je nepogrešiv. Nije to bila duboka rika drugih motora, bio je to karakterističan zujanje, poput aviona koje se čulo kilometrima. Vozači su ga zvali kamion koji ne treba piti. I zaista nije mu trebala voda za preživljavanje. Njegova jednostavnost bila je njegova najveća vrlina. Manje dijelova značilo je manje stvari koje su se mogle pokvariti. A kad bi se nešto pokvarilo, popravci su bili jednostavni, dostupni svakom mehaničaru s najmanje pameti. Danas je pronaći Magirus Deutz 232 u pogonu rijetkost. Ali oni koji prežive i dalje rade, uglavnom u zemljama gdje su ekstremne temperature svakodnevica. I svaki put kad se jedan pokrene, to karakteristično zujanje podsjeća sve prisutne da je postojalo vrijeme kada se inženjerstvo nije bojalo biti drugačije. Broj 5. Tatra 815, 1983. do danas. Ako postoji kamion koji izgleda kao da je dizajniran na drugom planetu, to je Tatra 815. Česi, sa svojim domišljatim umom i industrijskom tradicijom, stvorili su nešto što ne sliči ničemu što ste ikada vidjeli. Njegova šasija nije od uzdužnih nosača kao zapadne, to je središnja cijev, kralježnica koja prolazi cijelim vozilom i štiti prijenos unutar nje. Iz te cijevi izlaze neovisne oscilirajuće osovine koje omogućuju svakom kotaču da se kreće gore-dolje bez utjecaja na ostale. To znači da Tatra može prelaziti terene koji bi bilo koji drugi kamion ostavili da proklizava na vlastitoj osi. Stijene, pijesak, blato, snijeg, Tatra prolazi kroz sve to s nevjerojatnom lakoćom, a povrh svega ima zračno hlađeni V8 motor, poput Magirusa, ali s još izraženijom osobnošću. Češki kamiondžije imaju izreku Tatra se ne kvari, ona se troši. I to je doslovno istina. Ovi kamioni akumuliraju milijune kilometara u najgorim zamislivim uvjetima, a kada konačno trebaju održavanje, to nije zato što je neki dio otkazao, već zato što je kontinuirana upotreba dosegla prirodnu granicu materijala. Popravite ga i nastavlja. Izvorno dizajnirana za vojsku i ekstremne primjene, Tatra 815 je dokazala svoju vrijednost u zabačenim dijelovima Sibira, u otvorenim rudnicima, na nemogućim cestama Urala. Kad moderni kamion zapne u blatu, Tatra prođe pored njega, pogleda ga s prezirom i nastavi. Nema estetskih kompromisa, nema luksuza, nema suvišne tehnologije. Postoji samo jedna stvar, čvrsta volja za napredovanjem. Broj 4. Ural 4320, 1977. do danas. Ako postoji kamion koji se može pohvaliti da je vidio sve, to je Ural 4320. Dizajniran u Sovjetskom savezu za Crvenu armiju, njegova je misija bila jasna. Raditi bilo gdje, u bilo kojoj klimi, s bilo kojim gorivom i nastaviti prevoziti zalihe čak i ako se svijet bliži kraju. I izgrađen je da ispuni tu misiju bez izgovora. Njegova šasija je umjetničko djelo predimenzioniranja. Uzdužni nosači od čelika visoke čvrstoće izgledaju kao da su skinuti s mosta, a ne s kamiona. Njegov motor, V8 dizel velike zapremine, dizajniran je za rad s niskokvalitetnim gorivima, sa smjesama koje bi uništile svaki moderni motor za nekoliko sati. A njegova ojačana lisnata opruga može podnijeti terete koji bi rasplakali svakog inženjera udobnosti. Ruski vozači imaju izreku: ako Ural ne prođe, onda puta nema. I to nije pretjerivanje. Postoje priče o Uralima koji su prešli rijeke s vodom do kabine, koji su se penjali uz padine koje su izgledale kao zidovi, koji su vozili cestama koje to ime nisu zasluživale. A kad ga usporedite s modernim kamionom, sa svom njegovom elektronikom i sustavima pomoći u vožnji, moderni izgleda kao od papira. Ural nema kamere za stražnji pogled, nema senzore mrtvog kuta, nema pomoćnike za traku. Ima motor, prijenos, osovine i čvrstu volju. I to je dovoljno, jer Ural nije dizajniran da bude udoban, dizajniran je da preživi. I preživljava. Broj 3. MAN F8, 70. do 80. godina. Njemačka se ponovno vraća na popis, ali ovaj put s klasikom među klasicima. MAN F8 je bio kamion za cijeli život.
onaj kojeg su europski prijevoznici birali kada im je trebalo nešto što će trajati i trajati bez problema. Njegov dizajn bio je funkcionalan, bez pretjerivanja, bez ustupaka modi. Kvadratna kabina, robusna šasija, motor koji je izgledao kao lijevano željezo. Ali iza tog jednostavnog izgleda skrivala se jedna od najpouzdanijih mehanika koje je kontinent dao. MAN motori serije F8 bili su izgrađeni da traju. Nisu tražili rekorde snage, tražili su jednu stvar – stići. I stizali su. Milijuni kilometara kasnije i dalje su stizali. Vozači koji su imali F8 s nostalgijom se sjećaju tog osjećaja sigurnosti, znajući da će ih kamion izvući iz nevolje bez obzira na sve. Nije bilo elektronike koja bi otkazala, senzora koji bi stvarali probleme, ekrana koji bi se zacrnili. Postojao je motor koji je uvijek palio, prijenos koji je uvijek reagirao, kočnice koje su uvijek kočile. I danas, mnogi F8 i dalje rade u zemljama Istoka i Afrike. Nisu to muzejski primjerci, to su svakodnevni radni alati. I kada moderni naiđe na njih, ne može, a da ne osjeti poštovanje. Jer F8 je djed koji još uvijek pobjeđuje u obaranju ruku. Onaj koji dokazuje da godine nisu prepreka kada je konstrukcija prava. Broj 2. Unimog 1948. do danas, ali klasici su iz 60. do 80. Reći Unimog znači reći svestranost, znači reći otpornost, znači reći legenda. Ovo vozilo, rođeno u poslijeratnoj Njemačkoj kao svestrani poljoprivredni traktor, ubrzo je pokazalo da može biti mnogo više. Njegova fleksibilna šasija s uzdužnim nosačima koji se mogu uvijati bez pucanja omogućuje mu prilagodbu terenima koje bi svako drugo vozilo smatralo nemogućima. Njegov sustav priključnog vratila, prednji, stražnji i središnji, omogućuje mu pričvršćivanje stotina različitih alata. Kosilica, ralica za snijeg, čistilica, opreme za bušenje, dizalica i dugačak niz drugih stvari. Ali ono što Unimog čini doista posebnim je njegova mehanička otpornost. Klasični modeli, oni iz 60. do 80. godina, najtraženiji su od strane kolekcionara, ali i od strane onih kojima je potreban pouzdan radni alat. Unimog radi u Alpama, čisteći ceste nakon lavina. Unimog radi u amazonskoj prašumi, otvarajući puteve tamo gdje ih nema. Unimog radi u afričkim pustinjama, prevozeći opremu za istraživanje nafte. Unimog radi na arktičkom polarnom krugu, pružajući podršku znanstvenim stanicama. Svi oni rade u ekstremnim uvjetima, s temperaturama koje se kreću od 50 stupnjeva ispod nule do 50 iznad nule, i svi oni nastavljaju raditi. Moderni 4x4, sa svojom tehnologijom i elektroničkim sustavima vuče, blijede pored njega. Jer Unimog ne treba elektroniku da bi znao kamo staviti kotače. Zna, jer je za to izgrađen. Jer svaki dio, svaki kut, svaki vijak osmišljen je za jednu stvar. Nastaviti dalje, pod svaku cijenu. Broj 1. Neprikosnoveni kralj. ZIL 130. Rusija 1964. do 1994. Ne može biti nitko drugi. Nema rasprave, nema diskusije, nema drugog mjesta kojemu se približava. Kada govorimo o neuništivosti, kada tražimo vozilo koje najbolje predstavlja ideju da je jednostavno vječno, ne sumnja ni jednu sekundu. To je ZIL 130. Dizajniran u Sovjetskom savezu 1964. ZIL 130 je rođen s vrlo jasnom filozofijom. Da ga svaki seljak, svaki vojnik, svaka osoba s minimalnim mehaničkim znanjem može popraviti usred ničega s osnovnim alatima. I to je postigao na način koji nijedna druga marka nije uspjela. Njegov motor, V8 benzinac u prvim verzijama, kasnije dizel, bio je toliko jednostavan da je izgledao kao igračka. Mogao si ga cijelog rastaviti setom ključeva i malo strpljenja. Njegovi dijelovi bili su veliki, robusni, dizajnirani da se ne lome. A ako bi se neki slomio, svaka radionica na planetu mogla je napraviti repliku ili prilagoditi sličan. Njegova šasija, od uzdužnih nosača od čelika visoke čvrstoće, podnosila je brutalna preopterećenja bez pomicanja.
U Sovjetskom savezu, gdje su ceste bile nerazvijene, a udaljenosti neizmjerne, ZIL 130 je bio okosnica prijevoza. Od ulica Moskve do zabačenih dijelova Sibira, preko pustinja Srednje Azije, ZIL je bio posvuda. Nije imao luksuza, nije imao elektronike, nije imao ništa što bi se moglo pokvariti. Imao je motor, prijenos, 4 kotača i čvrstu volju za napredovanjem. Vozači su o njemu pričali gotovo mitološke priče. Govorili su da ga možete ostaviti napuštenog u šumi 5 godina, vratiti se, uliti novo gorivo i on bi upalio. Govorili su da ako padne u rijeku, izvučete ga, promijenite ulje i nastavlja. Govorili su da je bilo zilova koji su primili udarce šrapnela, koji su izgubili kotače, koji su radili s pola motora i koji su stigli na odredište. A najnevjerojatnije je da su mnoge od tih priča istinite. I danas, desetljećima nakon prestanka proizvodnje, ZIL 130 i dalje radi u najudaljenijim dijelovima Rusije, u zemljama bivšeg SSSR-a, u Africi, u Aziji. Nisu to muzejski primjerci, nisu kolekcionarski predmeti. To su radni alati koji odbijaju umrijeti. ZIL 130 nije kamion. To je spomenik ideji da pravo inženjerstvo nije ono koje komplicira stvari, već ono koje ih pojednostavljuje do vječnosti. I zato ponizuje svaki moderni. Jer dok današnji kamioni trebaju specijalizirane radionice, dijagnostičke skenere i tehničare sa specifičnom obukom za popravak jednostavnog kvara, ZIL treba mehaničara s voljom i par alata. A to je u svijetu koji je sve kompliciraniji, u svijetu gdje tehnologija napreduje tako brzo da vozila zastarijevaju prije nego što ostare, najveći luksuz koji postoji. ZIL 130 je neprikosnoveni kralj. Onaj koji dokazuje da staro nije zastarjelo, već je vječno. Sljedeći put kada vidite moderni kamion s LED svjetlima, kabinom punom ekrana, sustavima pomoći u vožnji i aerodinamikom svemirskog broda, zapitajte se koliko će trajati. Zapitajte se hoće li ga netko moći popraviti za 30 godina s osnovnim alatima usred ničega. Zapitajte se hoće li doseći 1.000.000 kilometara bez katastrofalnog kvara. Ovih 12 klasika dokazalo je da se to može.